Čestitam ujedno i svim protukandidatima za gradonačelnika koji su se natjecali na ovima izborima i zahvaljujem se naravno svima koji su dali svoj doprinos u ovoj našoj izbornoj pobjedi. Zahvaljujem se uistinu svima na tome. Za mene je ovo velika čast, velika privilegija ponijeti kandidaturu, a onda i postati gradonačelnik grada Zadra. Uostalom, zato sam i dao ostavku na mjesto ministra kako bi se u potpunosti posvetio ovoj funkciji, kako bi se posvetio mome Zadru i za mene je ovo velika čast i privilegija. Ja ću dati uistinu sve od sebe, sav svoj maksimum, sve svoje kapacitete, sve ono što sam kroz život gradio, ono što jesam, kako bi to povjerenje veliko koje su mi građani sada dali i opravdao u mandatu koji je predavno. Meni je drago konstatirati da smo zaista uz pomoć naših građana ostvarili izvrstan rezultat, pobjedu u svim općinama i u svim gradovima u našoj županiji i kao što sam to govorio i prije ovog drugog kruga, bit ću župan svih građana naše županije. Pred nama je veliki posao, velika odgovornost, povjerenje koje smo dobili od naših građana nas obvezuje da od prvoga dana krenemo raditi odgovorno, savjesno, temeljito i da krenemo ispunjavati naš program koji je ambiciozan, ali isto tako ostvariv i mi smo ta garancija koja će u sljedeće 4 godine od prvog dana našeg djelovanja raditi na tome da izrealiziramo sve što smo obećali.